Ravnateljica osnovne škole Ivana Perkovca zadovoljna je brojem učenika u svojoj školi. Raduje me evo da nam se upisao dosta veliki broj prvašića. Ove godine imamo 47 učenika, što je zapravo dvostruko više nego prije dvije godine. Znači, pokazuje se jedan trend rasta broja učenika. A evo, imamo i područnu školu u Drenju, u kojoj za sada imamo troje učenika, ali nadamo se da će mještani Drenja prepoznati prednosti rada u jednom maloj, dobro opremljenoj školi, u jednom mirnom okruženju, te da će ta škola egzistirati i dalje. Znači da je u Drenju Brdovečkome manje djece, ali su roditelji istovremeno insistirali da ona idu u Šenkovec, u matičnu školu. To je kombinacija vjerojatno i jednog i drugog razloga. Ima i manje djece, ali roditelji jednostavno smatraju da matična škola možda pruža veće mogućnosti, što zapravo nije u skladu sa istinom, jer je i područna škola Drenje jako dobro opremljena, jedno lijepo mirno okruženje i mali broj učenika u razredu, i nadam se da će to mještani Drenja prepoznati. Ipak, dakle, govorimo o povećanju broja učenika prvih razreda. Sigurno da izgradnja stambenih zgrada, doseljavanje sve više mlađih obitelji utječe i na broj učenika naše škole. Poznato je da su organizacija rada i smještaj svih učenika u prostor ove škole problem. Čekaju se rekonstrukcija i dogradnja. To nam je neophodno. Mi smo taj postupak rekonstrukcije i dogradnje pokrenuli već prije 5 godina. Čak smo i dobili građevinsku dozvolu za prvi dio dogradnje. Međutim, sad smo se prijavili na natječaj ministarstva i čekamo suglasnost. Nadam se da će uskoro doći, jer je organizacija nastave vrlo teška. Osnovna škola Ivana Perkovca po pitanju učitelja, profesora i pratećega kadra stoji dobro, te za sad sve uspijeva kvalitetno popuniti. Ono s čime sam jako zadovoljna, da mi imamo stručan kadar. Znači, svi učitelji imaju odgovarajuću stručnu spremu. Isto tako imamo, dobro je poznato da smo mi škola za djecu sa teškoćama i dolaze nam djeca iz cijelog zaprešičkog područja. Tako da osim edukatora, rehabilitatora, imamo i pomoćnike u nastave, što jako olakšava i omogućava kvalitetniji rad sa tim učenicima, i trenutno imamo i 10 pomoćnika u nastavi. Pomoćnika u nastavi nema dovoljno, potreba je za još troje njih. Pozitivna je pak stvar što pomoćnici koji jesu u osnovnoj školi Ivana Perkovca već godinama ondje i ostaju.